Dobar vam dan, poštovane gledateljice i poštovani gledatelji. Dobrodošli u ZIP. Osnovna škola Vukomerec, preko puta koje se prije desetak dana odvijao oružani obračun romskih obitelji, u maniri američkih uličnih bandi, oboružana je nadzornim kamerama. One bi trebale uliti kap sigurnosti roditeljima djece koja pohađaju tu školu. No sigurnosti nema, kažu roditelji, jer opasni Romi i dalje izazivaju i prijete. Što kad policija ode iz tog kvarta, pitaju se uplašeni roditelji mališana koja je samo sreća spasila od kiše metaka kojima su se počastila dva zavađena romska klana. Dva oružana sukoba zaraćenih romskih obitelji u svega desetak dana. Onaj prvi na Vukomercu na noge je digao sve stanare tog kvarta, pa i same Rome, čija djeca također pohađaju školu pokraj koje se odvijao oružani sukob. Na zgradu škole postavljene su nadzorne kamere koje bi, nada se gradonačelnik, trebale prevenirati novo nasilje. Sigurno preventivna priča, kamera postoji. Hvala Bogu da sve škole pokrijemo tako sa videokamerama i to ćemo napraviti. Pa, dobro je, znate što odvraća lopova da ne krade? Uniformirani policajac i videokamera. No je li trebalo doći do ovoga? Pitali smo gradonačelnika. Treba li jedna osnovna škola u Zagrebu biti načička na kamerama kao da se radi o školi u Harlemu? Ne daj Bog da se nama događa što u Americi. Pitao bi vas ja. Ne daj Bog. I majko Božja bistrčka. Ne samo u Evropi, nego u pola evropskih metropola. Pa bi vidjeli što je nesigurnost. Ali nesigurnost i dalje vlada Vukomercem. Dio roditelja svoju djecu još uvijek ne dovodi na nastavu. Pa i unatoč brojnim policijskim snagama koje su okupirale to naselje. Mogu reći da je stanje sigurnosti na području Vukomerca i u zoni osnovne škole dobro i povoljno. Policija pojačano radi svoje aktivnosti, pojačana je nazočnost policije i sve je u najboljem redu. Kamere ne štite ljude, ne štite osobe. Rješenje je da svi, znači, koji pohađaju, sva djeca koja pohađaju školu, znači njihovi roditelji traže da se dotične osobe koje su načinile ovo da se isele odavdje. Problemi s nasilnim romskim obiteljima, tvrdi, traju već desetljećima, pa nikome nije jasno zašto odgovorni za oružane obračune već odavno nisu iza rešetaka. To da traje desetljećima, da. To, znači, sam koji sam pohađao u školu, isto doživljavali smo normalno kao teren, maltretiranje, tučnjavu i tak dalje. Video nadzor nije sigurnost, to znate i sami. Sigurnost nije čak ni policajci kad odu, više nema sigurnosti ako se ne riješi onaj prvi problem o čem smo pričali stvarno. I ja mislim da se neće roditelji pomiriti s tim. I na koncu do gradonačelnik i njegov saborski zastupnik Veljko Kajtazi govore o stigmatizaciji Roma pa i rasističkim napadima na njih. Stanari Vukomerca ne upiru prstom u nikoga, samo traže zaštitu od kriminalaca, pa bili oni i romske nacionalnosti. Planove će uvijek biti. Ako se neko bavi s nekakvom djelatnošću, da li bila legalna ili nelegalna, klanovi moraju postojati. Razumijete sam. Mislim, Italijani su izmislili klanove. Pa gledajte, sam Kajtazi, evo, ja ga sad ovo pred vama tu lično pred kamerama pozivam da s menom dođe ga razgovarati. Ne osjećaju se svi Romi, znači, kritično, ne osjećaju se svi Romi grada Zagreba, Hrvatske, kako god doćete. Evo, ja sam pripadnik romske nacionalne manjine, ne osjećam se ugroženo ni malo. Nadamo se da je oružani sukob koji se dogodio u petak od križanja Vukovarske i Držićeve posljednji, odnosno da će policija stati na kraj dobrostojećim i još bolje naoružanim romskim obiteljima. U svega desetak dana dva oružana obračuna opasnih romskih obitelji, od kojih strahuju i sami Romi. Što se to događa u Zagrebu? Je li ovo samo početak krvavih obračuna ili će policija nekako uspjeti stati na kraj dobrostojećim i još bolje naoružanim kriminalcima? Pitali smo naše sugrađane što o tome misle, boje li se novih oružanih obračuna, strahuju li za svoje živote. Slijedi glas Zagrepčana. Mislite li da je Zagreb siguran grad i što mislite o ovim pucnjavama? Nemam pojma, mislim, ja malo sam u Zagrebu, pa ne znam baš. Ali mislim da je sigurno, šta sam, valjda je sigurno. Ne znam, ja više ne znam za ništa. Ja sam sirotnja, teška. A što mislite o ovim pucnjavama po Zagrebu? A ne znam, teta, 86. godina meni. Teta, šta mogu? To je tako. Pa da u celom svijetu se puca, u čem je sad? A šta ja znam, ne znam baš, nije mi drago to što se dešava. Šta ovoga, navodno nije povezano ovo s ovim Vukomercom što se dogodilo. Ali dvije pucnjave u dva tjedna, mislite li da smo sigurni? Više, pa vraga smo sigurni, nismo sigurni. A dobro, valjda se neću naći u to
vrijeme na tom mjestu, jel? A ništa, to tako, valjda se neće ponavljati, nemam pojma. Ja mislim da je siguran grad, da ovo su iznimne situacije koje, nadam se, ostaće ovako rijetko zabilježene i da se neće skoro ponoviti. Koliko je siguran, toliko je nesiguran. Ne zbog pucnjeva, se zbog susjeda ne osjećam sigurni. Zašto? Zato jer mi curi već 5 godina kiša, a ni grad i ova inspekcija niš nije napravila od tih 5 godina ni sud. Eto. A pucnjave vas ne zabrinjavaju? Ne, kad mi stan curi već 5 godina kiša, nikog to ne zabrinjava. A nisu Romi. U potpunosti je siguran. A pucnjave to su izolirani slučajevi. U 2 tjedna 2 puta? Da. To nije, mislim, to je nemoguće da bi se to sad stvarno moglo opet češće događati. Što ako se dogodi? Ne mogu vam to reći. Je, siguran je. Šta uvijek ima koje kakvih lođaka, ja se ne bojim, ko da i nije bilo. Znači sve u svemu, ko da se nije dogodilo? Sve u svemu, ko da se nije ništa dogodilo. Sad smo čuli naše sugrađane, a čućemo i stručnjaka, kriminalista gospodina Željka Cvrtilo. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Dakle, gađamo u sridu pitanje koje smo postavili našim građanima. Je li Zagreb siguran grad, kako to tvrde i gradonačelnik i šef zagrebačke policije? Pa ako ga uspoređujemo sa metropolama i sa nekim većim gradovima u okruženju, onda možemo reći da je grad Zagreb još uvijek siguran grad, zato što nema ovakvih čestih kaznenih djela, ovakvih teških, nema toliko ubojstava, silovanja, razbojništava. Odnosno, sva ta kaznena djela su po statistici u padu zadnjih godina, tako da možemo reći da je grad Zagreb ipak siguran još uvijek. E sad, kad se vratimo na ove recentne događaje, dakle, na zagrebačkim ulicama bili su obračuni poput onih koje gledamo u američkim filmovima. To su ljudi koji su otprije poznati policiji. Je li se tako nešto trebalo i moglo spriječiti? Pa gledajte, obzirom da se radi očito o nekakvim kriminalnim klanovima koje treba gledati ne kroz nekakvu manjinu, nego kao i svaku drugu običnu kriminalnu skupinu, bez obzira da li je hrvatska, romska, srpska ili nekakva druga, policija je trebala i imala nekakve mehanizme, prije svega nadzorne, Puls porezna uprava, obzirom da vidimo kako oni funkcioniraju, kako žive, da iskontroliraju te skupine i da u najmanju ruku spriječe da dođu u doticaj sa ovakvim posebice automatskim oružjem. Ljudi koji žive u okolici, odnosno susjedi ovih zaračenih obitelji, možemo to tako reći, kažu da se ti sukobi događaju već posljednjih zapravo 30-40 godina. Kako to da nitko do sad nije odgovarao, odnosno čini se kao da samo čekamo da se nešto ponovno ovako strašno dogodi pa onda krenu reakcije? Pa vidite što kaže gospodin Kajtazi, jel? Odmah čim krenete u nekakvu manjinu, bez obzira da li je to romska, srpska ili neka, oni koji jako dobro žive na tim prijetnjama zapravo i nekakvim izmišljenim možda napadima na manjine, upozoravaju na to da eto oni su ugroženi i tako dalje. I to je vjerojatno jedna od kočnica i problema da možda policija ne provodi zakon jednako pravno prema svim državljanima i građanima Republike Hrvatske. Možemo reći da je to neka zapravo pozitivna diskriminacija, a nekako u želji da zaštitimo manjine zapravo radimo i ono suprotno. Jer i zapravo drugi Romi s kojima smo i mi razgovarali mediji ovih dana izrazili su strah. Kažu i njihova djeca idu u tu školu, oni nisu sudjelovali u tom sukobu, dakle i oni osjećaju strah kao i bilo koji drugi građanin grada Zagreba. Točno, to je sasvim normalna ovoga reakcija i očekivana reakcija, jer oni su građani, jedna kuća je, ne znam, tamo Hrvatska, druga je romska, treća je, ne znam, Mađara ili nekog drugog i svi koji nisu sudjelovali i normalno žive u ovom gradu i u ovoj državi, ne žive od kriminalnih djelatnosti, boje se onih koji to tako funkcioniraju, posebice kad primjenjuju ovakva sredstva, vatreno oružje za sebe, za svoju djecu i za svoju imovinu, naravno. Kad govorimo o tom štićenju manjina, nedavno smo imali slučaj, odnosno više slučajeva lopovskih napada migranata u Zagrebu koji su, evo naš kolega je zapravo razgovarao s oštećenom koja je prodavala na štandu koji se nalazi na Zrinjevcu, ali bilo je toga više, koji su krali novčanike, novac, razno razne materijalne stvari. Ona je rekla da su joj sami inspektori u policiji priznali kako su im zapravo ruke vezane. Ponovno se radi o nekoj zaštićenoj manjini u kojoj je nekako kontroverzno uopće tome govoriti. Štitimo ih s jedne strane, s druge strane događaju
se napadi koji su ovo zabilježeni? Pa inače, što je, kad je riječ o tim manjinama, ja mislim da mi zapravo radimo njima medveđu uslugu, razumijete, kada se ovako sustavno ne postupa jednako pravno zakonski od školovanja pa do svega ostalog, onda oni na neki način zapravo postanu građani ovoga drugog reda, ne postupa se na taj način kako bi se trebalo i onda sebi oni umisle da zapravo možda mogu neke stvari više raditi jer im je to eto dozvoljeno. Jel? Što se tiče samih migranata, pa mi smo kod vas u studiju mnogo puta upozoravali da ispod one humanitarne note koja je krenula 2015. koja se prikazivala, leže i drugi problemi koji će se događati, posebice ako će se ti migranti više zadržavati kod nas ili stvarati nekakva geta kao što je to u zapadnim zemljama. Posljednje vrijeme bilježimo dakle jedan veći promet i prolazak tih migranata i sad naravno kad oni putuju 1000-2000 km, to vam je ko nekad vojska u 15. stoljeću morala nekako preživljavati. Tako i oni moraju preživljavati, a preživljavaju na način da negdje provale, da se obuku, da obave svoje higijenske potrebe, naravno nahrane se i onda idu dalje. I kad se i prijavi u nekakvu vikendicu provala i tako dalje, on je već možda negdje u Sloveniji, Austriji i tako dalje. Znači, s druge strane, oni su ili nisu, bolje rečeno, možda niti evidentirani kao svaki građanin Republike Hrvatske. I isto tako, naravno, čim vi postupate prema njima, odmah se diže halabuka, evo, postupate prema nama, zato jer smo mi nekakvi Sirijci, Afganistani ili neko drugi, ali nek svaki građanin se zapita može li van svoje kuće bez osobne iskaznice i da li će snositi sankcije ukoliko će biti bez dokumenata šetati se po gradu. Ja sam to rekao jednom primjerikom, to kada vam netko uđe u kuću kog niste pozvali, ne znate ko je, a hoda vam po sobama, jel? To je zapravo samo ide u prilog tome da granice se moraju štititi. Zapravo i bilo je puno napada svojevremeno o tome kako policija radi kada govorimo i o samim štićenjima granice i kontrola, ali to je zapravo nužno kako bismo ipak znali tko su ljudi koji nas okružuju. Kao što i sami kažete, ne možemo se nekako praviti da to ne vidimo ili da se to ne događa. Pa ja sam u svakom slučaju za to da se granice kontroliraju, barem u onoj mjeri da znamo tko nam u kuću ulazi, da imamo tu kontrolu, da te ljude evidentiramo, pa onda oni neka idu dalje ili već kako se dogovori na nivou Europske unije. Samo mislim da nijedna rubna država poput Hrvatske, Grčke i tako dalje ne može sama snositi teret zaštite granice, jer ćemo se onda pretvoriti u nekakve karaule. Jel? Ako se vratimo malo na zagrebačku policiju, kad god zapravo se podnosi izvješće gradskoj skupštini, čujemo kako nema ljudi, opreme, novca. Je li to dio tog problema, možemo to tako reći? Dakle, na terenu stvari, nažalost, nedostaje svega toga, pa tu možda i stoji ključ te neke, ne možemo reći, efikasnosti ili problema u svakom slučaju. Pa je i efikasnost i problem, dakle, to za policiju. Znači, kad ima problem, onda je i efikasnost manja. Jer ako vi nemate, dakle, kompjuter, ako nemate, do nedavno nije bilo auta da mogu uopće izaći na intervenciju, ako vam fali 30 do 40% sastava u policijskim postajama, onda imate ozbiljan problem. Znači, vi imate, ne znam, po jednu ili dvije ophodnje u noći na 150-200 tisuća stanovnika. Oni jednostavno ne stignu s intervencije na intervencije, a kamoli da bi se bavili onom klasičnom temeljnom prevencijom kojom se trebaju baviti. Dakle, kad hodaju ili voze se po svom kvartu gdje su nadležni, da zamjećuju i primjećuju nekakve probleme, prekršaje, anomalije, odnosno kaznena djela i da reagiraju. Jel? Tu, naravno, ministar Božinović itekako mora zapeti sa svojim novim timom koji je oformio, jer ako se policijske postaje izdevastiraju, a na jako dobrom smo putu da se to dogodi, onda sigurnost, ona koja se neposredno pruža kod građana, to prije svega policijski ovi službenici iz policijskih postaja pružaju, onda je ona itekako ugrožena. Nije MUP i ravnateljstvo to koje može pružati, gdje se nažalost naselilo preko 3000 ljudi, nepotrebno potpuno, nego ovi u policijskoj postaji koji neposredno rade i pružaju ovaj sigurnost. Jel? Kada govorimo o ovim sukobima romskih obitelji, vjerujete li da je ovo kap koja prelila čašu, pa će se to sad konačno zaustaviti i stati na kraj ili mislite da je to ipak nešto kompliciraniji postupak i da se to baš ne može samo tako završiti? Pa gledajte, ja sam rekao na početku, to treba gledati kao i svaku drugu nekakvu skupinu koja je u sukobu sa zakonom i tako se prema tome postaviti. Znači, neovisno, mi ne možemo selektivno primjenjivati zakon. Bez obzira kakvom se građaninu ili državljaninu Republike Hrvatske ili samo prolazniku kroz Hrvatsku radi. Dakle, treba jednako postupati. Jel? Ovo što sada gradonačelnik govori da su postavili kamere ili tako, ja ću na to reći njegovim riječima, kaj god.
Kaj god, te kamere niti ograde ne mogu spriječiti metke i to se na takav način ne rješava. Tu postoji možda prostor da oni sada malo izvuku novaca iz gradskog proračuna i da netko postavlja te kamere, može ih stotine postaviti, neće ni jedna kamera spriječiti niti zaštititi to dijete tamo. Ono, te kamere su nešto drugo i za nešto drugo služe, ali sigurno u ovakvim slučajevima su potpuno bezvredne. Gospodine Cvrtila, hvala vam lijepa što ste bili naš današnji gost. Hvala vam. Što se događa u Utrinama u Karamanovom prilozu 1? Stanari su desetak dana bili bez tople vode. Zatim je HEP stavio obavijest da topla voda nije za piće, no s jednim danom zakašnjenja, a čak 4 dana trebalo je ekipi iz Andrije Štampara da uzmu uzorke vode. Iako piše kako se ne smije piti topla voda, neki ne žele riskirati ni s hladnom. I topla voda prolazi kroz istu cijev, a pošto je masna i osjeća se ta tekstura, čak i u početku kad hladnu pustim, malo se osjeti da je to nije ista voda više. Nije ista voda, tvrdi gospođa Knapić, kao i dio stanara, otkad je puštena iz novih spremnika, koji su novi, pa su na kraju radova premazani antikorozivnim premazima. Kad su ljudi pustili jutro vodu, to je bilo ono. Koda je, ne znam, farba neka unutra lak i osjetilo se malo da je masno pod prstima. Tako gospođa Knapić ni sebe niti svoju kćerku ne izlaže bilo kakvoj vodi. Kakva je situacija s tuširanjima? Pa ja izbjegavam pošto sam trudna i dijete ne tuširam, eventualno prokuham vodu pa ga malo properem u jednom... Properem ga, eto. Pa do daljnjega ne koriste vodu, kupuje se kod prijateljica u susjedstvu. Nova susjeda sa 600 kata i pokrenula priču pozvavši medije. No osim što voda smrdi, nešto malo smrdi u ovoj cijeloj priči. Naime, predstavnik stanara pozvao je HEP 19. rujna. Oni su na teren izašli dan kasnije 20. No obavijest da topla voda nije pitka, HEP je stavio tek 21. Ha, gledajte, ja ne znam, to nije moja struka. Ne. Ja sam računao, ljudi to rade, znaju šta rade. Prva stvar, jel? Druga stvar, kad je posao bio gotov, onda su rekli da će napuniti spremnik, zagrijat ga i ispustiti, ponovo napuniti, zagrijat i ispustiti na najvišu temperaturu. Ako ima nešto, pošto je izmjena loše u vodi, da se s tom temperaturom to pobije. Očito je tu nastao problem, a i možda kalkulacija HEP-a kada stave obavijest da voda nije pitka. No još više su tvrdi predstavnik stanara odugovlačili u zavodu Andrija Štampar. Pozvani su 20. a tek danas 24. uzeli su uzorke vode. Gospođa koja se javila rekla da niko neće doći niti četvrtak, niti petak, eventualno tek u ponedjeljak. Ili ti jutros kad je dakle konačno i uzet uzorak vode, rezultati bi trebali biti gotovi kroz 2-3 dana. Pitanje je što ako uzorci vode budu ocijenjeni kako je voda pitka, a miris, masnoća i boja ostanu isti, kao i ogorčenost dijela stanovnika Karamanovog prilaza 1. U Hrvatskoj je oko 800.000 građana starijih od 65 godina, što je gotovo 20% ukupne populacije. Predviđa se kako će u gradu Zagrebu, ali i cijeloj zemlji, uskoro svaki četvrti stanovnik ulaziti u ovu kategoriju. I zato, osim domova za starije i nemoćne, treba razmišljati i o modelima učinkovite kućne njege. Od ukupnog broja stanovnika grada Zagreba, 18% ih je starije od 65 godina. I ovom se trendu ne nazire kraj. Ovim ljudima stoga je potrebno osigurati kvalitetnu njegu u kući. Na ovom su se projektu ujedinili Zagreb i Ljubljana, Slovenija i Hrvatska. Ono što ovaj projekt osigurava nije samo kvaliteta za naše bolesnike, za naše stare i iznemogle građane, već je to i zapošljavanje 6 dakle, radnih terapeuta, ali i nabavka 2 automobila, 2 skutera, 2 električna bicikla, 6 mobitela, 6 laptopa, 12 elektrostimulatora, dakle čitav niz tehničke opreme. Preko 172 tisuće eura povući će grad Zagreb i gradska ustanova za njegovu kući od Eurofonda za regionalni razvoj. Ja ću biti sretan, s tim ću završiti. Ako ovaj dio posla kojeg radimo i kojeg smo odradili dijelom, koji ćemo sad implementirati i provoditi, bude prepoznat kao nacionalni sustav skrbi za osobe starije životne dobi. Sam će projekt trajati 2 godine, a nova prekogranična suradnja uključivaće 8 institucija. Uz zdravstvenu osiguravaće isto tako i socijalnu zaštitu starije populacije. Hvala Bogu da surađujemo. Vidite da između Slovenije i Hrvatske ima i dobre suradnje. Nema samo sporova i prijepora, nego možemo i dobro surađivati.
Aktivnosti kao što su oblačenje, kupanje, pripremanje hrane, vođenje financija, druženje, odlazak u trgovinu, poštu, banku. Radni terapeut koristi aktivnosti kao terapijski medij. On ne propisuje aktivnost koju osoba treba izvoditi, već stvara mogućnost kako bi ih osobe samostalno izvodile. Ovo je tim bitnije kada u obzir uzmemo i činjenicu da osim osoba iznad 65 godina, sve veći udio u populaciji imaju i osobe u dubokoj starosti, to jest one iznad 85 godina. Sad ću vas iznenaditi. Neko je rekao da ja to sam prepoznao i radim. Pa ja nisam ja egoista, ali sam pragmatik. Pa i meni će to uskoro trebati. Prema tome, vi mlađi se smijete, ali doćete vi na naše. Da, diže se godine, života se dižu. Prije 100 godina su ljudi 80 umirali od upale pluća. Danas naravno tako nije, no to stvara i nove obveze, nove potrebe, a kućna njega svakako je jedan od kvalitetnih odgovora. Koji zapravo podiže kvalitetu života u gradu Zagrebu, posebice za onu najranjiviju skupinu starih ljudi, a njih danas u Zagrebu preko 65 godina ima gotovo 20%. Upravo u dobi u kojoj je pomoć najpotrebnija. Projekt završava 2020. godine kada je Hrvatska predsjeda Europskom unijom. Dok Vlada Republike Hrvatske daruje 40 milijuna kuna bolnici u Mostaru, lijepo je znati da netko misli i na hrvatske bolnice. Iako puno manja donacija koju je danas primila dječja bolnica u Klaićevoj, njima će biti itekako dobrodošla. 30.000 kuna donirala je udruga Pink Wing. Predmet ove donacije je uređenje i opremanje laboratorija za citodijagnostiku. Dakle, jedna vrlo vrijedna jedinica dakle, u procesu dijagnostike i liječenja u dječjoj dobi i ovu donaciju i ovu vrijednost ćemo iskoristiti da uredimo i dopremimo dakle, citolaboratorij u dječjoj bolnici. U ovoj se nacionalnoj bolnici liječe djeca iz cijele Hrvatske, ali oko 65% pacijenata je iz Zagreba koji već tradicionalno podržava ovakve akcije. Tri puta po dvije riječi. Znači zrno po zrno pogača, kamen na kamen palača, a kuna po kuna bolje u dječjoj bolnici Zagreba. Udruga Pink Wing predana je humanitarnom radu, a ovo nije prvi put da pomažu bolnici u Klaićevoj. Tokom tri godine smo prikupili preko 200.000 kuna sredstava koje smo uvijek prošli za potrebite obitelji i za djecu. Drugi put se nalazimo evo ponovo u Klaićevoj bolnici sa malo većom donacijom od prošle godine i u narednim godinama ćemo također se baviti tim humanitarnim radom. U ovoj se bolnici godišnje napravi oko 6.000 operacijskih zahvata, te se djeci pruža cjelovita kirurška skrb. Najstariji novozagrebački trg, onaj u Trnskom, konačno je obnovljen. Trg koji nosi ime u spomen Anu Rukavinu sada ima jedno novo lice. Niti jaka kiša nije mogla spriječiti da 3000 metara kvadratnih trga Ane Rukavine u središtu Trnskoga zaseju u jednom novom svjetlu. Obnovljeno je kulir pločama, obnovljena je oborinska odvodnja, isto tako je napravljena kompletna hortikultura. Sa urbanom opremom, ugrađene su kao što vidite i klupe za sjedenje sa stolovima, isto tako su koševi za smeće postavljeni. Radovi su ovdje trajali 180 dana, a da bi novi stari trg bio ovako lijep, trebalo je potrošiti 2.300.000 kuna. Ana Rukavina je bila stanovnica našeg naselja, imenovali smo ovaj trg trgom Ane Rukavine i nakon toga je i grad se priključio da ovaj trg napravimo ovako kako izgleda danas. Ovo je jedan od najstarijih novozagrebačkih trgova, u stvari prvi novozagrebački trg i ja sam jako sretan što smo ga ovako lijepo uredili. Hvala svima koji su pomogli i vama što ste došli. Rekao bi gradonačelnik Milan Bandić, bila kiša ili ne, uvijek je vrijeme da se dela. Mali vatreni, kako bismo mogli nazvati hrvatske malonogometaše koji igraju na prvom svjetskom malonogometnom prvenstvu, baš i nisu krenuli vatreno. Izgubili su, nažalost, prvu utakmicu i to od Angole. No dečki se ne predaju, idu dalje i nadaju se prolazu u drugu fazu natjecanja. Detalji u prilogu. Prva utakmica na prvom svjetskom malonogometnom prvenstvu i prvi poraz Hrvatske. Naše malonogometaše nadjačala je borbena Angola, iako je Hrvatska igrala bolje i većinu vremena vodila, no konačni rezultat na glavnom trgu u glavnom portugalskom gradu Lisabonu bio je 3-2. A nije završilo kako smo očekivali. Mislim da je malo nervoza utjecala na dečke koji su
u nekim 100% šansama reagirali loše, nismo zabili golove koje kada smo imali šanse i protivnik je to znao iskoristiti. 4 puta su prešli centar, zabili su 3 gola i takav je život, takvih utakmica ima, takve utakmice će uvijek biti. Pa naravno da smo razočarani jer smo očekivali pobjedu, ali što je tu je, kako je nama bilo tako i njima. Nismo se odmah na početku prilagodili, toliko loše smo ušli u utakmicu i promašivali velike šanse i to nas je koštalo kasnije u utakmici. Hrvatska igra u skupini G u kojoj su još i Njemačka i Indija, tako da će mali vatreni preko tih momčadi probati proći u drugu fazu natjecanja. Pripremit ćemo se najbolje što možemo za njih, pa ćemo vidjeti. Ja vjerujem u ove dečke, vjerujem da su jaki u glavi mentalno i da možemo se okrenuti. Znači, hoćete im i sami dati neku moralnu podršku nakon ovakvog? Hoćemo, da, normalno da nije ništa izgubljeno. Malo jesu sad u šoku nakon poraza, ali takve stvari se događaju. Ljudi znaju proći, Talijani su znali prolaziti s 3 boda u grupi, tako da nije još ništa izgubljeno. Iz svake skupine, kao i na mundijalu, u osminu finala prolaze po 2 momčadi, a Hrvatska se križa s onom gdje bi trebali proći Slovenci i Poljaci. Držimo palčeve našim dečkima. Arhitekt Vlado Petričević svoju arhitektonsku naobrazbu formalizirao prije 50 godina. Njegov najistaknutiji rad svakako je dizajn garniture namještaja od masivnog slavonskog hrasta Lovac Luka u suradnji s Vladimirom Šobatom. Tim radom Vlado Petričević koristi tradicionalne materijale, unoseći novu estetiku temeljenu na tada već postojećoj tradiciji hrvatskog dizajna. Da ne duljimo, pogledajmo. A sada vrijeme. U nastavku dana suho i djelomično sunčano. Temperatura zraka od 15 do 18, navečer 8 do 11 celzijevih stupnjeva, a tijekom noći još malo niža. Pogledamo sada i kakav će nam biti utorak. U Zagrebu će biti pretežno sunčano s umjerenom naoblakom. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od vrlo niskih 2 do tek 7 celzijevih stupnjeva, a najviša dnevna između 14 i 16. I bilo bi to sve u prvim ovotjednim vijestima. Uz program Z1 televizije obavezno ostanite i dalje. Naše večernje vijesti pogledajte u 21 sat i 10 minuta, dok Zoom Zagreb počinje u 21:30. U današnjoj emisiji govorimo o nasilju nad ženama. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.